U proročanstvu Baba Vange stoji da će čovječanstvo do 2023. doživjeti mnoge promjene koje neće biti nimalo pozitivne. Te negativne promjene bi već sada mogle biti u toku. Do augusta smo svjedočili mnogim poplavama i potresima u Hrvatskoj, ali i šire. Primjerice, potres u ožujku i poplava koja je pogodila grad Zagreb u srpnju nanijele su štetu mnogima. Ništa manje tragična nije poplava u Etiopiji gdje su morali evakuirati mnogo područja. To su samo primjeri koji može potvrđuju dio proročanstva. Kako se ne bi oslanjali samo na proročanstva, slijepe bugarske proročice svakako treba dodati da su i znanstvenici pesimistični po pitanju prirodnih nepogoda. Jedna takva, razorni potres u petak je pogodio Tursku i Grčku. Baba Vanga je prema mnogima predvidjela i pojavu koronavirusa. Neška Stefanova Robeva, poznatija bugarska gimnastičarka, navodno je Babu Vangu često posjećivala prije njene smrti. Baba Vanga joj rekla: "Neška, korona će biti svuda oko nas. Korona je bugarska riječ i veže se za rusku dominaciju u zemlji. Stoga je Robeva mislila kako to znači da će Bugarska biti pod ruskom okupacijom krunom, a danas svača da su se riječi Baba Vange odnosile upravo na virus." Baba Vanga je naime za 2020. godinu predvidjela tešku ekonomsku krizu. Sada je svima jasno da je pandemija uzrokovala sve to i vrlo vjerojatno će se te posljedice protezati i u 2021. godinu. Ona je svojim proročanstvom također i otkrila da će predsjednik Donald Trump biti upravo američki predsjednik. Poruka koju je imala ona za čovječanstvo za 2021. godinu je: Baba Vanga je prije svoje smrti ostavila važnu poruku za čovječanstvo koja ima mračnu pozadinu. Doći će vrijeme čuda kada će znanost napraviti velika otkrića na području nematerijalnog.